Svojim dolaskom u Međugorju, Djevica Marija želi probuditi našu svijest o tome kako jesmo bici, koje su uključene nacije, društva i kulture, te svaki pojedini. U bici smo između dobra i zla. U bici smo za naše duše. A što vrijedi čovjeku da cijeli svijet stekne, ako dušu svoju izgubi za svu vječnost? U jednoj od prvih poruka kraljica Mira nam kaže: velika bitka će se dogoditi. Bitka između moga sina i Sotone. U pitanju su ljudske duše. Vidjelica Mirjana progovorila je o fizičkim sukobima na zemlji. Vidjelica kaže: kosa mi je pokazala kao na filmu, spoznao prve tajne. Zemlja je bila pusta. Dogodio se preokret u jednom dijelu svijeta. To otkriće za nju bilo toliko strašno da se Vidjelica rasplakala. Ali sve je to zbog grijeha. Vidjelica je pitala Gospu kako Bog može biti tako tvrda srca. No Gospa joj govori: nije Bog taj koji je okrutan, već ljudi. Prođu ulicama grada, brojite one koji slave Boga i one koji ga vrijeđaju. Bog to više ne može izdržati. Previše je grijeha na svijetu. Bog više ne može gledati u ovaj grijeh u čovjekom srcu koji je velik. Pogledaj oko sebe. Pogledaj što ljudi rade. I tada više nećete govoriti da Bog ima tvrdo srce. Tijekom godina Gospa je dala do znanja kako se vodi duhovni rat. 18. ožujka 2018. govori nam: djeco moja, vaša bitka je teška. Biće još i teže, ali slijedite moj primjer. Molite za snagu vjere, povjerenje u ljubav Oca Nebeskog. Neizmjernom majčinskom ljubavlju milujem vam duše. Vidjelica Mirjana zna točan datum kada će biti prva tajna. Mirjana je rekla: Gospa mi se ukazala, rekla mi datum. Tada ću svećeniku otkriti detalje prve tajne. Ono znanje olakšalo moju nevolju i dalo mi snagu. Mnogi smatraju kako se već sada približamo odlučujućem trenutku nakon što je otkriven trag u jednom od najmračnijih dana pandemije 18. ožujka 2020. kada su završila mjesečna ukazanja Vidjelici Mirjani. Ta vijest šokirala ljude. Mnogi govore možda je sve to bio predznak. Svakako Gospod nas traži da prepoznamo zbiljnost trenutka te da živimo pripremljeni. Ne trebamo se pripremati, živimo pripremljeni. Moramo odgovoriti na čas u kojem živimo. Budimo spremni svakoga dana. Svetoj Brigiti Švedskog Bog je otkrio kako bi on mogao reći svoje riječi svijetu, da ga cijeli svijet čuje, pokazati pakao i njegove muke. Ali Bog govori, to onda ne bi bila pravda, jer bi mi ljudi služili straha, a ne iz ljubavi. Jer nitko drugi, osim onoga tko ima ljubavi, neće ući u kraljevstvo nebesko. Jer svjetovne stvari ne mogu ispuniti čovječanstvo, samo pobuđuju sve više pohlepe i želje za još stvari, ali moja ljubav hrani. Također je rekao da kad bi mogao, da bi dao i svoje srce da ga komadaju, samo da ne izgubi nikoga od nas. To je govori: voli me, jer ja te volim svim svojim srcem. Volite Gospodina, volite ga. To je ujedno i prva zapovjed. Svladajte nju i svladat ćete sve. Zato i sveci jesu bili najsretniji ljudi na svijetu. Nisu imali ništa. Toliki su bili u najvećem siromaštvu živjeli, ali bili su najbogatiji jer su voljeli Boga i imali su zapravo sve.